Gdje još ima u bijeli svijet da stijene sa morem se ljube, da te rujne zore bude. Gdje još ima takvog krša, gledaj da nas trgom svaka kao vila leprša, u grudima srce meko. Probaj samo da je pogledaš poprijeko. Ta će ti reći sve i ono što ne želiš čut. Moraš je poštovati jer ta ne drhti kao prut. Jedan pogled dovoljan je u srce da te ustrili, da je pamtiš život cijeli, a može i sve rane da zacijeli. Ta ne kuka, ne mogu i neću, ta zapali svijeću za sreću pa što je Bog da. Ta će ispred čovjeka svog stat pa i da će život dat, stranu ne mijenja. Ta crnogorka živi ispod stijena ljubavlju opijena, jer zna i ona da takvog čovjeka nije lako naći. Taj će izginut za ono što voli, tome u srcu plamen gori, taj voli zemlju po kojoj hoda, majku, ženu i sestru, poštuje do groba. A gdje još ćerku zovu sine? Od ponosa u nebo se otac svine, pa onako tvrdi kamen suzu pušti, kad ruku njenu drugom predaje, kad mu se ćerka udaje. A ti možeš poći gdje hoćeš, ali ćeš opet doći, vjeruj mi, jer teško da ćeš moći bez ljepote ove. Bez ševere i zelenila, bez morača i cikotića, bez mirisa cetinskih lipa, pa se spuštiš do boke. A ne možeš zaboraviti ni majčine tople obroke i njenu ruku najnježniju, koja ti sve muke makne, pa neka ih kod nje, ona će s njima lakše. Jesi li čuo da su gdje majke takve? Ja ne. Kad ti ode, kao da te u grudi 100 mačeva probode, pa shvatiš što je studen, kad ju hladno čelo poljubiš i obećaš je da je ovo mjesto gdje te je rodila tvoja svetinja. Krš utvrdi, stijeno što nebo ljubiš, more plavo, dušo čista, da mi uvijek ostaneš ista. Išla sam svuđe i vidjela, a neka sam prokleta, ako bih se ikad i jednog tvog kamena postiđala. Crna Goro, vječna da si.